U Kaštelima je najavljeno održavanje prvog sajma nautike i turizma u Europi i šire, koji se organizira nakon duže vremena. Upravo na ovogodišnjem izdanju Hrvatskih dana male brodogradnje i sajma turističkih atrakcija naglasak je u potpunosti stavljen na plovila domaćih proizvođača, kao i na izlagače iz segmenta nautike i turizma koji su isključivo domaće tvrtke. Od subote 13. do utorka 16. lipnja Kaštelanska marina bit će domaćin 12. po redu Hrvatskih dana male brodogradnje i sajma turističkih atrakcija. Organizacija prvog ovakvog događaja u Europi poslije pandemije veliki je organizacijski izazov, ali potvrda važnosti domaće proizvodnje ne samo u brodogradnji nego u svim segmentima, poručuju organizatori sajma. Ove godine nas očekuje jedan dobar nautički i turistički sajam u Marini Kaštela na tragu protekle godine, usprkos svim uvjetima koje smo zajedno prošli. Razlog tome je što su Hrvatski dani male brodogradnje i sajam turističkih atrakcija, posebno Hrvatski dani male brodogradnje, 12 godina zagovaraju jednu tezu koliko je hrvatska proizvodnja i hrvatski proizvod bitan. U ovim kriznim vremenima smo vidjeli koliko je hrvatska proizvodnja bitna i koliko bi nam bila potrebna i u drugim segmentima. Sajam će ove godine osigurati da ponuda izloženih proizvoda bude prilagođena stvarnim potrebama našeg tržišta, ali i kvalitetnijoj pripremi i potrebama ovogodišnje turističke sezone. Unutar male brodogradnje Hrvatska ima svoju proizvodnju i nije bilo trunke, nije bilo sekunde mišljenja da nećemo ostati za njih i ove godine kad im je to najpotrebnije. Zato je ovaj sajam utkano dosta ljubavi, dosta upornosti, ali prije svega dosta razumijevanja i povjerenja od strane samih proizvođača da budu s nama do zadnjeg i da im omogućimo da ove godine od 13.6. do 16.6. organiziramo ovakav sajam koji je prvenstveno njihov sajam, ali i sajam Hrvatske kao turističke destinacije koja proizvodi i za turizam, zapravo od kojeg svi zajedno živimo i od kojeg uistinu previše očekujemo ove godine. Ove će godine na sajmu izlagati 20-ak domaćih tvrtki, a na kopnu i moru bit će izloženo 40-ak plovila, od kojih i ovogodišnja atrakcija sajma, najveća motorna jahta ikad proizvedena u Hrvatskoj u dužini od 56 stopa. Uistinu prekrasna plovila i što je najbitnije od svega, plovila koja su namijenjena hrvatskom tržištu, plovila koja se mogu implementirati u osobne potrebe za odmorom, ali isto tako i u čarter. I to je isto jedan od dodatnih motiva da zemlja sa 5000 plovila u čarteru ima toliko malo plovila u čarteru hrvatske proizvodnje. To je naša zadaća i zato je ova promocija ove godine itekako bitna i važna. Sajam turističkih atrakcija ove će godine tržištu ponuditi najnovije proizvode iz segmenta sportske, turističke, plažne, komunalne i druge opreme. To je motivacija koju nam daju ovi domaći brodogradnje. Mi jednostavno nismo imali izbora i krenuli smo još jednom organizaciju, jer smo mi cijeli sajam već jednom organizirali prije par mjeseci. I stvarno mi je drago što, evo, danas možemo reći da s tim krećemo, što će nas ispratiti jako dobro vrijeme i čak, evo, na kraju baš malo razmišljam, ovo ne uraditi uz takvu potporu bilo bi pomalo i nedomoljubno. I ja se nadam da i sve ono što će naši posjetitelji doživjeti, naravno uz pridržavanje epidemioloških mjera, da će biti nešto što će im biti prekrasan ulazak u ono ljeto kako mi poznajemo. Hrvatske dane male brodogradnje i sajam turističkih atrakcija već drugu godinu za redom podupiru grad Kaštela i Kaštelanska turistička zajednica. Nautičari su svagdje značajni, ovdje kod nas posebno. Oni prvi započinju sezonu, zadnji završavaju sezonu. Vrlo su zanimljivi svima kao gosti. Obično ovdje u Kaštelima nautičari ostaju i nekoliko dana nakon korištenja svojih brodova, čartera ili već nešto što su tu radili vezano za plovidbu, ili dođu ranije ili odlaze kasnije, tako da su nam zaista vrlo interesantni kao gosti. Nama ovdje u gradu Kaštelima, vjerujem da su tako u svim destinacijama. Pa evo, ja se nadam da smo s ovim sajmom koji će biti otvoren 13. Otvorili sezonu. Znači, još uvijek živimo u nadi da će nam gosti doći, bar ovi naši gosti koji su nam tu nekako privrženi, koji dolaze automobilima, ako ne ovih daljnjih zemalja, tako i ovim sajmom želimo poručiti gospodarstvenicima da smo uz njih, da podržavamo malu brodogradnju. Iz našeg bazena ovdje je većina izlagača u maloj brodogradnji i nadam se da ćemo svi preživjeti zapravo ovu jednu krizu koja je svjetskih razmjera. Događaj u Kaštelima sljedećeg vikenda označit će i službeni početak turističke sezone u gradu. Osim izložbenog dijela ponudit će i niz zabavnih i natjecateljskih događanja.